Jeste čuli za Ebu Fadla Šehida? To je učenjak. On je umro, ili bolje kazati, ubijen 327. hidžreske godine. Iste godine kada je umro Ibn Ebi Hatim Ar-Razi, veliki hadijski stručnjak. Njega su ubile keramite, keramije, ovi što su, keramiti, što su došli, napravili fesadu, Mekki. Držao se za halke, vrata Kabe, i tu su ga ubili. Glavu mudru ubili. I napunili su zemzem, pun bunar zemzem, su napali leševima muslimana. Uzeli sa sobom crni kamen. Ubili njegovog brata Ebu Nasra, Ahmeda, isto hadijskog stručnjaka. Na istom mjestu. Pa nikada umet od milleta rafidijskog nije vidio hajra. Nego je samo vidio šar. To je prvi dio ovoga hadisa. Da, prvi dio ovoga hadisa je, postoji mogućnost da bude dobar, prođe. Ali drugi dio hadisa, a šta je to krv bolja od krvi njegove i meso bolje od mesa, to nema, nisam uspio to nigdje naći nego kod autora u tefsiru. Samo on to spominje od sunijskih knjiga. Međutim, to spominje imam, to spominje, povlačim riječ imam. Ili ovako, to spominje šiitski imam. Tako može. Međlisi u svome dijelu Bihar Lenoir spominje ovaj dio hadisa. Nema ga kod sunija, ima ga vamo. To je dovoljno, je li tako, da se sudi. Ne treba plaho biti hadijski stručnjak, nekaj veliki pa sudi, je li tako, hadisu. Da ima nešto što je poslanik rekao, a to nije zabilježeno naše knjige. Čak ni ono što je na njega izmišljeno. I to smo zabilježili i kazali, e, ovo ima, ali ovo je ovdje zabilježeno. Ovo je ovdje neistina. Kaže u tom svom dijelu, to je veliko dijelo, braću. To je enciklopedija velika. Stotinu tomova štampa. Kaže u 23. tomu na 290. strani, kaže, ko ne vjeruje u Aliju, u imame Talije, i u imamet njegovih potomaka poslije njega. Ili smatra da je neko bolji od njih, kaže, on će biti vječno u džehennemu. On će biti šta? Vječno u džehennemu. A mi Allaha uzvišenog uzimamo za svjedoka da ne vjerujemo u imamet Alije, niti u imamet njegovih potomaka na način kako oni vjeruju. Ako neko pita da li je Alija imam ummeta, kažemo definitivno. Među najvećim imamima. Ali nije na stepenu imama Ebu Bekra. Niti je na stepenu imama Omara el Faruka. A jeste imam. Ali niti on, niti bilo koji drugi ashab i oni koji su bolji od njega nisu nepogrešivi. Pa ako mislite nepogrešive imame, u to je haram vjerovati. Teški haram. A ako mislite imame, to u smislu da je učenjak, da ima posebne odlike, to je definitivno. Ali ima odlika i previše od toga da mu izmišljamo nekakve odlike od koje je Alija čist i što za sebe nikada nije govorio, niti je to za njega rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, niti za njegove potomke. Da se Allah smiluje svima njima.